Bok, moje ime je Filip Tomašević iz Deep Dive Blue tima, razvijamo dronove sposobni ići na 1000 i više metara. Bok, ja sam Gordana Prutki-Pečnik, inženjer strojarstva i zadužena sam u Deep Dive Blue projektu za strojarske konstrukcije. Poštovanje, moje ime je Goran Rukaven, ja sam iz Deep Dive Blue tima. Ovo ovdje je primjer nove tehnologije koja ne postoji u svijetu, jer do sadašnji dronovi odlaze ove veličine na 300 metara, ne više. Primjerom novih tehnologije mi ćemo postići 1000 metara i puno više i mislim da ćemo promijeniti industriju svjetsku u podvodnim dronovima, točnije ROV-ovima. Primjena u naftnoj industriji, arheologiji, oceanografiji. Nekakva prednosti drona su cijena, brzina i to što je jedini komercijalni dron koji će ići na 1000 i više metara, pošto do sada na tržištu ne postoje, ako postoje su veliki i skupi.